i ovo je naša zemlja jednako kao što ona pripada hrvatskom narodu. Sa ove zemlje vas niko ne može pretjerati i niko... I niko ne može tvrditi da ovo nije vaša zemlja. Stvarali su Srbijanci i Srpska država, a ovu drugu Jugoslaviju stvarali su Srbi preko Drine, preko Drinski Srbi, stvarali su Slavonski Srbi, Srbi iz Hrvatske i Srbi iz Dalmacije. I zato jer smo mi stvarali tu drugu Jugoslaviju i vjerovali u nju, mi ćemo tu drugu Jugoslaviju braniti svim svojim snagama. Oni su znali šta se zapravo, šta garda, da je počela sa svih strana, da su se organizirali, da napadaju, da hoće osloboditi ovaj dio. Ovdje treba napomenuti da su hrvatske snage tada bila tek u formiranju. I kad vi imate jednu brigadu bojnu, na papiru to je lijepo, sve krasno izgleda, ali to su ljudi koji su do jučer radili u svojim tvrtkama, koji su radili na polju, koji su radili u školi, i na drugim područjima. Mi govorimo o 91. godini. Dakle, mi ne govorimo o vojsci, nego o dragovoljcima. Sve jedan je bio dragovoljni. Nije bilo mobilizacijskog poziva u početku. Ja sam na to ponosan, na ljude koji sam meni, eto, Bog podario tu sreću da zapovjedam takvim ljudima s kojima sam uspio takav napraviti što sam napravio. Osnivanje tog SDS-a u Zapadnoj Slavoniji teklo je u ljeto jesen 90. godine, dakle nakon višestranačkih izbora. Jedan od prvih ogranaka bio je Pakrački SDS, kojim je na čelu bio Veljko Džakula, i poticaj za osnivanje SDS-a u Zapadnoj Slavoniji zapravo je došao od čelnika stranke u Kninu. SDS vrlo brzo postoje dobio veliku potporu srpskog stanovništva u Zapadnoj Slavoniji i time dobiva i veliki utjecaj na političku situaciju na tome području. Sava Zapadna Slavonija proglašena 12. kolovoza 1991. godine. Ona je, dakle, prema dokumentu, ja ću to pročitati, kako je dakle, definirano njezino područje, malo šaroliko. Dakle, u dokumentu o njezinom proglašavanju rečeno je da će ona obuhvaćati područje Okučana, Novske, Pakraca, Slavonske Požege, Daruvara, Grubišnog polja, Virovitice, Bjelovara, Orahovice, Našice i Đakova, kao i mjesto Jasenovac, nekada i danas najveće srpsko stratište i svetilište. Dakle, u tom dokumentu njezinom proglasu također je rečeno da će ona, Sava Zapadna Slavonija, funkcionirati u početku, da je ona integralni dio krajine, međutim, trenutno, privremeno, da će samostalno funkcionirati tijekom rata. Već sredinom kolovoza započinje opći napad u Zapadnoj Slavoniji, napad na gotovo sve zapadnoslavonske gradove, na sela, i zapravo kreće zauzimanje teritorija koji je trebao biti dijelom SAO Zapadne Slavonije, koji je prema nekim idejama trebao obuhvaćati 4000 km Zapadne Slavonije. Početkom rujna 1991. godine pobunjeni Srbi iz brdskih krajeva na području nekadašnjih općina Podravska Slatina i Orahovica kreću u otvorenu agresiju na podpapučka sela s većinskim hrvatskim stanovništvom. Padaju sela Četekovac, Balinci i Čojlug, okupirano je područje današnje općine Voćin,
a granatiranja postaju učestala. Da, reci. Da sam prvo krenuo, da sam prije. Jedna ekipa je krenula, trebamo druge sad dobiti. Mi se kaže si. Pa mi sad nikoga nema, mi smo upali i čuješ sve dobiti. Iako slabije naoružani i tehnički opremljeni, u drugoj polovici rujna branitelji zauzimaju vojne objekte Jugoslavenske narodne armije zajedno s pograničnim karaulama na području Virovitičko-Podravske županije, te tako stvaraju preduvjete osnivanju većih borbenih jedinica na tom prostoru. Gospodine zapovjedniče, prve dobrovoljačke jedinice postrojene u čast stvaranja temelja Hrvatske vojske. Prvih dana listopada ustrojena je 127. brigada Hrvatske vojske u Virovitici, a odmah nakon nje i četvrta bojna 107. odnosno kasnije druga bojna 132. brigade smještena u Orahovici. Gospodo, vojnici, dočasnici i časnici, pozdrav domovini! Krajem mjeseca u Slatini je ustrojena 136. brigada Hrvatske vojske, čime je područje Virovitičko-Podravske županije u vojnom smislu postalo potencijalna okosnica u kasnijim borbenim djelovanjima. Kako je bio okupiran dio oko Okučana, hrvatske komunikacije su bile presječene između Novske i Nove Gradiške. Jedini put prema istočnoj Slavoniji je stvari bila Podravska magistrala. I problem je tu bio što je i ta Podravska magistrala bila na dometu srpskog topništa i tu je prijetila mogućnost da se i ona presječe i onda bi isto Hrvatske totalno bio, znači, odsječen od Hrvatske i to bi sigurno težalo situaciju obrane tog područja Hrvatske. I zbog toga je baš odlučeno da se krene u oslobodičke operacije u zapadnoj Slavoniji. Dakle, imali smo ljudstva tamo, postrojbi, operativna razina bila je dobra da se krene u te operacije. Trebamo osloboditi selo Donje Cijepirlake. Jačina hrvatskih postrojbi na području od Virovitice, Podravsko-Slatinske, Orahovice je bila pa nekakvih oko 4,5 tisuće ljudi. Tu je problem je li to variralo. U međuvremenu hrvatske snage uspješno su izvele operaciju Otkos 10, kojim je oslobođen okupirani dio Bilogore, odnosno oko 300 četvornih kilometara. Ovdje treba napomenuti da su hrvatske snage tada bile tek u formiranju. I kad vi imate jednu brigadu bojnu, na papiru to je lijepo, sve krasno izgleda, ali to su ljudi koji su do jučer radili u svojim tvrtkama, koji su radili na polju, koji su radili u školi i na drugim područjima. I oni su sad naglo iz svojih tih, ajmo reći, civilnog života morali krenuti u neki vojni život i krenuti u napadne operacije koje su teži oblik, sigurno nego obrana. I tu je onda zato je trebalo i neko vrijeme, nije se moglo odmah nakon otkosa krenuti, trebalo se ih donaružati ljude, nova oprema je trebala. I tako da je krajem studenog odlučeno da se pokrene operacija Papuk 28. studenog, iako su neke postrojbe Podravska Slatina, oni su već krenuli 26. u neka probijanja crte bojišnice i tu se naišao već tada na dosta velik otpor. Organiziranost srpskih snaga te nedostatak streljiva i materijalno-tehničkih sredstava u hrvatskim postrojbama u početku operacije nije doveo do većih pomaka crte bojišnice. Zbog toga su hrvatske snage u prvim danima prosinca intenzivno promatrale i izviđale položaje pobunjenih Srba, što je uvelike pridonijelo daljnjoj organizaciji i osmišljavanju strategije djelovanja prema okupiranom brdskom području Papuka. Važan dio tih srpskih snaga u zapadnoj Slavoniji bile su i te dobrovoljačke skupine
koje su, kao što sam rekla, stigle u najvećim dijelom iz Srbije. I tu se primarno radilo o dobrovoljcima Srpske radikalne stranke. Uglavnom su to bili pripadnici te stranke i oni su tako na mahove tijekom jeseni i zime 91. bili slani iz Srbije u nekim manjim odredima, većim. I možete vidjeti u dokumentima pobjedanja Srba da se često puta srpskoj radikalnoj stranci su i upućivali pozivi da pošalju još dobrovoljaca, da pošalju naoružanje, novac za potrebe obrane i tako dalje. Kamp Srpske radikalne stranke bio je u Zvečevu, gdje se zapravo nalazio i sjedište te selo Zapadna Slavonija. Sredinom prosinca, usred narastanja bojazni od mogućnosti prodora srpskih snaga s Papuka te presjecanja magistralnog podravskog pravca, hrvatske snage na području Virovitičko-podravske županije započinju s napadnim borbenim djelovanjima na okupirano područje. Može. Osnovna zamisao plana prve etape bila je da napadnim bojevim djelovanjima iz tri pravca ovladamo prvo prostorom Vočina i prostorom do komunikacije Četekovac-Vočin, te da se komunikacija Četekovac-Vočin stavi pod kontrolu, a nakon toga, nakon pregrupiranja snaga, onda u narednoj zadaći da se oslobode i svi ostali okupirani pod papučki dijelovi. Zapovjednik 2. vojne 132. brigade je sudjelovao u pripremi i razradi operacije Papuk 91 od samih početaka i nastanka te ideje. Bojna konkretnu zapovjed za napad dobio je 14.12.1991. godine u popodnevnim satima. Obavještene podaci iz brigade i podaci izvidnika bojne na sam dan 14.12. u potpori su i upotpunjuju sliku snaga pobunjenih Srba na terenu i doprinose kvalitetnoj procjeni za predstojeću zapovjed. Nakon prosudbe cjelokupne situacije, zapovjednik bojne donosi odluku o angažiranju snaga bojne i prenosi je podređenima. Zapovjed je izdana u večernjim satima i postrojbe su otišle na pripremu za predstojeću akciju. Odmah nakon toga održan je sastanak kriznog stožera, odnosno kriznog štaba Orahovica, u kojem su izdane zadaće, odnosno krizni štab je izdao zadaće snagama policije i narodne zaštite koje su bile u potpori snaga bojne prilikom provedbe operacije Papuk 91. Procjena je bila da neprijatelj glavne snage očekuje prema Vočinu iz pravca Mačkovca, stoga smo u planu predvidjeli glavni pravac napada u zahvatu komunikacije Četekovac-Vočin. Drugi bataljon dobiva zadaću da sa polaznih položaja sa Mokrog brda u zahvatu komunikacije Slatina-Čeralije krene u napad na bojeva djelovanja na čelu sa protudiverzantskom satnijom iz Bjelovara kao udarnom iglom, razbije prednji kraj obrane, uđe u selo Čeralije i ovlada širim prostorom sela Čeralije i sastane se sa snagama 3. bataljuna. 12. smo prvi put krenuli u napad prema Čeralijama na zapovjed zapovjednika Černija. Međutim, nismo daleko dospjeli zbog toga što su bile velike zapreke na cesti. Dio smo uklonili taj dan. Dogovor je bio da se 13. ujutro krene sa Mokrog brda u napad prema Čeralijama. Zadatak, borbeno djelovanje jedinice brigade sa ciljem osvajanja mjesta koje je ispred nas. U tom zadatku učestvuje nekoliko jedinaca koje su danas dobile zadatak da isto mjesto osvoje.
Stigli smo na Popišano brdo, tamo nam je održan govor o tome šta i kako ćemo raditi. Dakle, bilo je dogovor da se proba razbucati ovaj dio neprijateljskih položaja na pravcu prema Voćinu, dakle da se oslobode Čeralije u tom danu. I krenuli smo iza 9 sati sa Mokrog brda, dio kroz šumu, dio cestom, u pratnji jedne samohodke koja je ostala na rubu šume, jednog borbenog oklopnog vozila koje je došlo tu do ovoga samog zavoja gdje se mi sad nalazimo. I tu smo imali zapovjed da se rasporedimo prema šumarku i prema šljiviku koji je iza nas, da bi tu utvrdili prvu crtu napada za kretanje dalje. Međutim, tolika je bila vatra da smo morali povlačiti se prema brdu i šumskom putu koji se nalazi iza nas. Na tom šumskom putu Stevo Eri, Stjepan, je kad je se vraćao nazad, pucao iz puškom mitraljeza i zapeo je za dvije potezne mine koje su bile raširene na tom putu i ostao je bez oba dvije noge. Nakon toga su ga dečki izvukli, a dio postrojbe je ostao tu na tom dijelu do mraka jer se nismo uspjeli izvući. Nakon mraka smo se izvukli i izvukli poginulog dečka iz Bjelovara, dakle Bernarda Štajduhara, koji je u toj akciji isto poginuo. 15.12. na glavnom pravcu napada bojna je ušla u selo Krasković, ušla je u selo Pušinu i u selo Kokočak. I zauzimanjem neprijateljskih položaja i prolaskom kroz ta sela, obzirom da se radilo već u kasnim popodnevnim satima, smatrali smo da smo zadaću za taj dan izvršili. Idući dan, 16.12. nastavili smo borbena djelovanja pomoćne snage iz pravca Kokočaka. Spojile su se bočno lijevo kod sela Pušina sa glavnim snagama i nastavile zajedno sa glavnim snagama napredovanje prema Drenovcu, odnosno prema Gudnogi. Snage na glavnom pravcu su 16.12. prošle položaje oko sela Prekoračani, prošli smo položaje oko sela Đurčići i Meljani. Prilikom koordiniranog napada snaga na glavnom pravcu, posebna pozornost pridana je ulasku u selo Krasković, dakle prolasku položaja oko sela i u samom selu Krasković, i to je rađeno uz posebnu pozornost i suradnju sa snagama 136. brigade koje su dolazile iz pravca Šumanjšlog, odnosno iz Mikleuša. Snage pobunjenih Srba su u najvećem dijelu organizacije obrane. Oslonac, glavni oslonac za obranu imali u selima u kojima su obitavali. Tako da je bilo neophodno osvajati, odnosno zauzimati i prolaziti, raditi praktično odmah i pretres terena i oko sela, ali i sama sela. Prilikom prolaska kroz ta sela i područja koja smo prolazili, mi smo pronašli veliki broj minskih polja, veliki broj bunkera, veliki broj zemunica, veliki broj skladišta koja su bila pozicionirana van sela, ali i u samim selima, na prilazima sela, znači, a prije svega na usluzi i blizu onih utvrđenih položaja koja su branila cijelo područje. Tako da smo u narednom periodu, kada je vojna vrlo brzo, nakon 22. prosinca, otišla na istočno ratište, u samu brigadu odvukli veliki broj topničkog pješačkog streljiva, ali i veliki broj pješačkog i topničkog i protuzrakoplovnog naoružanja. Radi se o količinama reda veličine šlepera 15, 18, 20. Prednji kraj prvog bataljuna već je 14.12. u večernjim satima ušao u prve predjele Voćina, ali zbog sigurnosti i zbog loših zimskih uvjeta na bojištu odlučeno je da koordinirano sa snagama 2. i 3. bataljuna u Voćin uđe u jutarnjim satima naredni dan. Nakon oslobađanja Voćina, pripadnici 136. brigade Hrvatske vojske Slatina također oslobađaju sela Kometnik, Sekulince, Smude, Dobriće,
Gornje Meljane i Đučiće te ovladavaju navedenim neprijateljskim uporištima. Oni su znali šta se zapravo, šta garda da je počela sa svih strana, da su se organizirali, da napadaju, da hoće osloboditi ovaj dio. Stalno su se žalili da njihovo zapovjedništvo, da taj banjalučki korpus, da neće doći nikakva vojska, da ne mogu im pomoći ovdje u ovom kraju, jer su i oni vidjeli da je okolo svugdje garda i da se ne zna zapravo dan kad će se krenuti. Oni su se jedno 3-4 dana pred taj 13.12. počeli spremati. Znači, to se vidjelo i ljudi su na traktore metali nekakve cerade, pravili šatore, klali su svinje, spremali se za odlazak. Spremali su se za odlazak, ali niko još nije znao reći kad će to biti. Ostala je jedna grupa vojnika, znači to su, oni su se zvali nekakvi Ovićevci, četnici iz Beograda su došli. Znači oni su došli kad je pao Vukovar, nakon jedno par dana su došli u Voćin i ostala je jedna ekipa voćinskih Srba. Jer oni su njima pokazivali koje su kuće Hrvatske i gdje bi mogli ostati Hrvati. Tako da su i bili tu odmah pokraj crkve, mi smo bili u prvoj kući i ulazili su unutra, pucali oko kuće, vrištali, tražili nas gdje smo, palili su dnevni boravak. Kad je to počelo, to je više od sat vremena rukalo da... To je žalostno. Mi smo se sakrili jedan podrum, 3 za 2, nema ni toliko, nas osmjera. Preživili smo, ništa drugo. Ima tu ljudi dobri, a ima i loši. Evo vidi se po svemu što su napravili od nas. Napravili smo. I ne možemo zaboraviti nikada. Napadna djelovanja 127. brigade nastavljena su 13. prosinca. Pripadnici 3. satnije, 1. bojne, ovladali su Starom Krivajom, čijim zaposjedanjem je prekinuta srpska komunikacija na području Đulovca. Postrojbama 127. brigade napredovanje su otežavala veća područja minirana protutenkovskim i protupješačkim minama. 15. prosinca napravljeni su značajni pomaci. Pripadnici A satnije, 1. i 3. satnije, te tenkovski vod oslobodili su Donje i Gornje Cjepidlake, ovladale mjestima Nova Privaja i Puklica, komunikacijom prema Đulovcu, kao i željezničkom prugom Pivnica-Đulovac. Provedbom tog dijela operacije, postrojbe 127. brigade odbazile su srpske snage od Virovitičke općine, a deblokirana je komunikacija prema Daruvaru i Daruvar-Đulovac-Suhopolje. Nakon kraće stanke, postrojbe 127. brigade došle su 21. prosinca na područje Daruvara, te dio snaga rasporedili na širem području Đulovca. Operacija je nastavljena 20. prosinca prema Derezi Grahovljanima i prema toj komunikaciji Pakrac-Požega i tek 24. prosinca su hrvatske snage uspjele osloboditi ta stela sjeverno te komunikacije iz Požeške stare strane gdje išla i 123. brigada i 136. su isto uspjeli probiti tu crtu. Prije toga je oslobođeno i Novo Zveče, gdje je bio glavni štab te srpske vojske, srpske sa krajine zapadne Slavonije. I 24. kad su probile ta crta Dereza, Grahovljani, Vuča Kamenski, hrvatske snage sad su, ajmo reći, dobili nekog poleta, srpske snage su se počele djelomično povlačiti, iako je bilo zapovjed da se minira sve do komunikacije Pakrac-Požega, čak u nekom dokumentu je zapisano da, kao, nemojte ni da pas ne može proći. Znači, toliko su posijali tih mina i naravno topničke postrojbe koje ne daju da se drži dalje.
No, hrvatske snage su nastavile, znači sa ove iz pravca Požege su išle 123. 136. brigada, 127. išla iz pravca Darovara prema Kusanjama i 26. prosinca hrvatske snage 123. 136. 127. brigada se spajaju na Buču. Dolazak prema Zvečevu i sami tijek bojnog djelovanja prema Zvečevu bio je iznimno problematičan s tog razloga što nismo bili uvjereni da li se neke manje grupe srbočetničkih snaga ili srpskih snaga nalaze na nekim tjesnacima u prostoru od Vočina prema Zvečevu, jer je to tako pogodno područje koje omogućava postavljanje raznih zamki, raznih minsko-eksplozivnih sredstava kojima bi nanijeli daleko, daleko veće posljedice snagama koje su u prodoru prema tom prostoru Zvečeva. Kako sam zajedno sa Crncem, zapovjednikom 123. brigade Milinkom, uspostavio kontakt i dogovorili za djelovanje, to djelovanje se tako i ostvarilo. Moja brigada je dobila zadaću da djeluje preko masiva od Zvečeva prema Ravnoj Gori, a to je jedan masiv. S tog masiva Ravne Gore djelovali smo prema selu Koturić, Popovac, Zabrdski, Ožegovci, Buče. 26. dakle razbucamo to tamo, spojimo se tamo između Ožegovaca valda i ovoga Branešaca, spojimo se sa 123. brigadom, jedan krak odlazi prema Šumetlici gore da se osiguramo bokove, ovdje ulazimo kod Pakračke pilane i spoje, dakle cijest komunikacija Požega, Pakrac je oslobođena. Tada su u fazi pregovori o Sarajevskom primirju i kaže se gotovo je, zaustavite tu gdje jeste, držite položaj i tako dalje. Tu smo izgubili onih 13 momaka, jer jednostavno to je s te strane napast, to samo ljudi koji ili ne poznaju teren, a ja ga nisam poznao, ne ja, nego niko od nas nije poznao, ili si lud. Izgleda smo bili ludi. To je prostor koji se ne može sa te strane savladati. To se ne može štio preko Japage ići gore prema onome branom kamenu, gore, jer tamo onaj lovački, odnosno planinarski dom, tebi je lijevo Lipik, Filipovac, desno Pakrac, možeš kuću po kuću gađati, a ne da ti ovdje kreneš sada frontalna napad. Tu su krenuli dečki, nažalost, i iskrvarili su i tako dalje. Ne znam kako bi ja to opisao. Kad dođete u pekaru i piše vam na vratima hleb, a vi kažete da tražite kruh, onda vi to ne možete dobiti. Jer vi niste taj koji može jesti taj hleb. Znači, mi smo imali, tak susjedi su mi donosili po 5-6 kila brašna i to onda moja majka pekla i tako.
Nismo bili sigurni, nisi nikad znao kad ćeš ti biti taj na redu. Čekali smo jednostavno sudnji dan. Ta crta i ta bojišnica koja je oslobođena u davnoj 91. godini, oslobađajući zapadnu Slavoniju, kasnije smo nazvali Papuk 91. I to je operacija zajedno sa Orkanom 91 i Otkosom 10. To su tri operacije koje su u davnoj 91. godini jedine obavljene združenim snagama, gdje smo negdje oko 2300 kvadratnih kilometara oslobodili. Gotovo 79% dijela zapadne Slavonije koja je tada zapadna Slavonija činila. Možda ćete reći da sam neozbiljan, ali ja tvrdim da je rat dobiven 91. godine. Kogod je učio bilo kakvo vojno ratovanje, taj zna da je moral bitna stvar u svakoj vojsci. Ali kod mene, za mene bilo još jedna stvar bitna. To što smo mi ratovali kod kuće, što je iza nas bile su obitelji, bilo je naši seljaci koji su bili i radnici koji su radili u poduzećima, bili su na ratištu, a kod kuće je posao stajao. Oni su trebali imati nekakvu informaciju šta se to događa, hoće oni doći živi natrag, hoćemo mi preživjeti, kako ćemo mi biti. Njima je, obiteljima je ta informacija bila jako važna šta se događa. Mi smo napravili to fantastično, tu operaciju. I moram reći, uspjeli smo zato što je kod njih moral je bio na nuli. Oni su očekivali svi da će Milošević postati to silne snage, da će to njih. I oni su prevarili narod. Zavedeni su jednostavno. Međutim, kad su vidjeli da nema, da su oni ostali u stvari na svojim dobrovoljcima, ti četnicima, oni su se svi uzbjegli. Svi smo bili u dometu topništva. Jer to Hohman kaže, jel da li da pucam? Ja sam rekao, ne smiješ ti jednu granatu opaliti na zbjeg. Oni su se povukli tada, nažalost i za sebe su ostavljali, poglavito kod Zrinski brdo, tamo je bilo i poklanih ljudi njihovih, njihove nacionalnosti, koji su odbili s njima ići u taj zbjeg. Uspjesi vojni imali su ogroman značaj i politički i moralni, ne samo na prostoru Hrvatske, nego je to odjeknulo i upravo u međunarodnoj javnosti. Sigurno je da nije isto kada dolazite na pregovore u situaciji kada gubite teritorij ili u situaciji kada ste uspjeli uspostaviti neku ravnotežu i krenuti u oslobađanje okupiranog teritorija. U tom smislu je upravo te operacije koje spominjemo, uključujući i Papuk, od neprocjenjive važnosti za obranu Republike Hrvatske u 1991. godini i naravno za cilj onaj proces oslobađanja Republike Hrvatske koji je, možemo reći, započeo upravo na području Zapadne Slavonije sa operacijama u jesen i zimu 1991. do početka 1992. godine, do Sarajevskog primirja koje je stupilo na snagu 3. siječnja 1992. godine.